Dragi gledatelji, srdačan pozdrav, dobra večer, dobrodošli. Pratite Dišpet, mreža TV Split. Danas imamo dva gosta. Jedan je Nikša Skelin, novi predsjednik Veseljačkog saveza Dalmacije. Zatim ćemo u drugom dijelu emisije ugostiti čovjeka koji će nam predstaviti hokej na travi u Splitu. Ostanite s nama. U našem studiju Nikša Skelin, novi predsjednik Hrvatskog, odnosno Veslačkog saveza Dalmacije, stupio na poziciju u subotu ili nedjelju, kad je to bilo? U subotu, da. Radna subota je bila, posljednja svečana sjednica, oprostio se Jure Gamulin, naš Jelšanin koji je tamo negdje od 1970. neke se priključio Veslačkom savezu, a skoro 30 godina je bio predsjednik, ostavio neizbrisiv trag. Vi ćete ga naslijediti, imate puno posla, ali i dosta godina da napravite sve ono što su drugi utemeljili. Je, tako je. Jura Gamulin je nakon 28 godina što je bio na čelu Veslačkog saveza Dalmacije i Veslačkog saveza Splitsko-dalmatinske županije je odlučio ipak da je vrijeme da se ti pa popriličan posao u principu prebaci na nekog mlađeg koji ima malo više elana, jer on eto, već je došao neke godine, što jednostavno ne može se očekivati da se grize onako kako je to dosta bilo, iako moram reći da on evo prvi izabrani počasni predsjednik Veslačkog saveza Dalmacije, on i nadalje ostaje tu, on nije da će se potpuno izaći iz toga, ostavi član vijeća, tako da ja vjerujem da će on i dalje biti sa svojom silom i koju nekako čini mi se beskonačno ima, da će biti član i pomagat će i radit će, ali eto čisto jednostavno nekakva formalnost da se ono mjesto prepusti nekom mlađem i da se krene u nekakve nove pobjede. Tako je, ali pobjeda je bilo jako puno i do sada, puno klubova, puno regata tijekom godine, puno mladih veslača, da na koncu zaključimo i puno dobrih rezultata, iz masovnosti i puno natjecanja dolaze i prave kvalitete. Tako je, mi u principu u Veslačkom savezu Dalmacije organiziramo dvije velike, ajmo reći, serije natjecanja, znači to su Veslački kup Dalmacije i mini kup Dalmacije. Radi se o 6 regata kupa i nekakvih 6-7 regata mini kupa. Broj naravno uvijek ovisi o samom kalendaru, o samoj sezoni, ali to su prilike nekakve natjecanja. Plus tu postoji regata Svetog Duje, Osmeraca, regata Sempre Primus u Dubrovniku, u Zadru, tako da ima tu nekakvih, dođe se skoro do brojke i od 20 regata što se održava pod našom organizacijom Saveza Dalmacije i normalno klubova koji to organiziraju. Tako da ima tu dosta posla, nije to baš ni jednostavno, treba organizirati suđenje, sudačku službu, tako da ima posla. Međutim, to je meni nekako to izazov, nakon što sam prestao sa sportskom karijerom, sad je vrijeme naći nekakve nove izazove i odužiti se veslačkom sportu sa druge strane. Da, veslanje u Hrvatskoj, pratili smo braću Skelin, pa sad pratimo braću Sinković, složna braća, kuću grade, kako se barem čini. Zapravo, dosta ste toga kroz karijeru i osvojili, da ne pričamo o Smerac, Sidney 2000-ta, u sastavu hrvatske reprezentacije bronca, zatim Atena, srebro sa bratom, dva puta svjetski kup, medalje sa svjetskih prvenstava. Tu su i padali rekordi na hrvatskoj razini od ergometra do hrvatskih veslačkih staza. Zapravo, kako sad vidite hrvatsko veslanje, gdje nas vodi, zapravo znamo da je nekako gusar kroz povijest bio taj putokaz, odnosno nositelj kvalitete i najvećih, najboljih rezultata u hrvatskom veslanju. Pa je, nekako se ta rezultatska letvica se pomalo uvijek se podiže i ti rezultati koje smo mi osvajali su bili u tom trenutku nešto što do tad niko nije imao.
nekakve olimpijske medalje, pa druge dvostruke olimpijske medalje, pa pobjede u svjetskim kupovima, svjetske medalje, to je nekako, naravno, bilo je medalje i prije, ali ne toliko puno kao kad smo mi bili u vrhuncu forme. Danas vidimo Sinkoviće koji opet tu letvicu su digli na još veću razinu, kod njih nisu medalje, nego su to zlatne medalje, znači očekuje se samo zlato, olimpijsko zlato, svjetsko, već su to i napravili do sad više puta, ali znači ta letvica je dignuta na još jedan viši nivo, tako da ovim generacijama koje dolazi iza nas, to će morati, morat će se zbilja potruditi da se to digne na još jednu veću razinu, ali ništa nije nemoguće. Ja vjerujem da će se pojaviti na razini Hrvatske neke posade koje će vjerojatno najvjerojatnije tu razinu rezultata zadržati na toj razini i podigniti, nadajmo se, na dobrobit veslanja u Hrvatskoj i svih nas koji smo uključeni u ovaj sport. Jasno, to se očekuje, međutim nije to baš ni lako. Ekspanzija zapravo u ovo novije doba neovisne Hrvatske počela je 1994. sa osvajanjem svjetskog prvenstva dvojac Franković i Boras Karažov. Poslije toga isto, dakle, puno dobrih rezultata. Evo sad smo u jednoj maloj stagnaciji tih vrhunskih rezultata kad pričamo o veslanju u Splitu, odnosno Gusaru. Pa da, jednostavno je došla nekakva smjena generacije. Nakon što smo ja i brat prestali u principu sa nekakvim aktivnim veslanjem, nije se još pokazalo da je stasao neko na seniorskoj razini ko bi mogao nas zamijeniti. Međutim, u mlađim kategorijama, u nekakvim juniorima i seniorima, mlađim generacijama seniora, tu i tamo se pojavi nekakve posade koje imaju potencijala, koje obećavaju. Tako da nije, mislim, veslanje nije sport u kojem ti možeš danas krenuti i sutra očekivati neki rezultat. To je ipak treba se dosta godina rada tu uklopiti u tu nekakvu karijeru i tek nakon toga se može razgovarati o nekim rezultatima. Sinkovići su krenuli tamo negdje 2002. treće godine, kad smo mi, znači u onim godinama kad smo mi bili, onda su oni zapravo krećali. A vidite sad, znači nekakvih 15 godina, 10-15 godina, nakon toga su tek na ovoj razini na kojoj su pokazali rezultate vrhunske. Naravno, treba biti dobar materijal, ali i ta masovnost je ono što je jako bitno. Znači da ne može se očekivati da će se od nekakvih troje veslača da će izaći jedan. Može se desiti, ali to je vrlo teško. Znači treba imati oformiti jednu grupu veslača, nekakvih 20-30, iz koje se može onda i njihovom međusobnom kompetencijom na treninzima, na regatama, iz koje se može izmjeriti nekakva jedna posada koja može biti, ne znam, 2 ili 4 veslača. Za osmerac je malo teže, ali i to se da, ništa nije nemoguće. Luka Grubor je već neko vrijeme u klubu. Iskustvo, znanje, olimpijski medaljonoša. Je, tako je. Olimpijski medaljonoša i to što nas najviše boli, jer on je bio ispred nas u Sidneju. Znači, kad smo mi bili treći, on je nastupio za Veliku Britaniju, oni su bili olimpijski prvaci. Nikakvo zlo, jer mi smo, veslači su neprijatelji samo kad su na stazi, a inače su van čamca, smo vrhunski prijatelji, tako da. Da, on je donio nekakve novi zamah u klub, to je potrebno, jednostavno, onako, mislim, u svakom sportu mislim da je tako. Nakon godina rada istih ljudi potrebno unijeti malo svježe krvi, svježih ideja, a on je zbilja bio u Engleskoj, koja je, ja moram reći, koljevka veslačkog sporta, i tamo je radio sa vrhunskim trenerima, najboljim na svijetu, tako da ima prilike naučiti i sad može to prenijeti nekakvim mlađim generacijama. A eto, život ga je donio i nekako taj posao ga doveo ga u Split, tako da se to poklopilo se idealno. Što posao, što obitelj sad već, tako, to ide svojim nekim putem. Ja ga zovem Spliča od milja, koliko je već dugo tu. Oxford, Cambridge, dugo su godina dolazili u Split, zapravo ove godine iz opravdanih razloga nisu. Jedna priča o sveučilišnom sportu koji je pokazao jedno novo lice, jedno novo ruho u svim segmentima u gradu, ne samo u veslanju, je zapravo to jedna velika prepoznatljivost. Mene zanima, kad će Kraljica doći gledati tu regatu u Splitu? Kraljica mislim da neće, ali mislim da je to što je Toni Gamulin sa Juraj Gamulin što su napravili sa tom regatom, da su uspjeli dovesti je ovdje i u principu ono što je najteže bilo održati, da se ta regata i zadrži, da je to jedna vrhunska stvar za veslanje, jer bez obzira što Englezi imaju u veslanju
stotine tih zlatnih olimpijskih medalja, ipak im je ta trka Oxford i Cambridgea, mislim da je to jedan od najgledanijih, mislim da je drugi ili treći najgledaniji događaj uopće sportski u Engleskoj, znači uključujući i sve druge sportove, tako da, iako je to, a moram reći, studentska, znači nije na razini nekako svjetskog, a moram reći, natjecanja, ali ta tradicija i taj njihov mentalitet je doveo to da ta trka traje, ne znam koliko, 150-200 godina već, tako da, a taj njihov, znači ovo kad dolaze, one tu u Split, to je jedini, u principu, jedino mjesto gdje se oni, osim te njihove regate, gdje se oni to susreću i da je to zbilja, da smo baš mi ti koji gdje možemo to organizirati, to je jedna vrhunska stvar i svakako ćemo morati raditi na tome da to uspijemo održati, iako već dosta godina mi to i održavamo, ali naravno treba nastaviti tradiciju i to da se ovoga, da mi bar dio te njihove... Bar sto. Bar sto, da. Da mi bar taj dio te njihove slave i te, prenesemo, uspijemo donijeti ovdje sebi da u krajnjoj liniji da i mi profitiramo od toga šta su oni tako to već napravili toliko dugo godina. Da, hvala Nikši Skelinu na sudjelovanju emisije Dišpet u programu Mreže TV Split i sve dobre želje u novoj ulozi, a to je kao predsjednik Veslačkog saveza Dalmacije sa starim, mladim snagama, samo hrabro naprijed. Hvala lijepa. Dragi gledatelji, bio je to Nikša Skelin, mi ćemo samo kratko odmoriti, a onda ćemo vidjeti našeg drugog gosta. U drugom dijelu naše emisije, hokej na travi je naša najava i sport kojim ćemo se baviti sljedećih 10 minuta. Zato je Nikola Spartanac sa nama. Srdačan pozdrav, dobra večer, dobrodošli u emisiju. Nikola, opet. Srdačan pozdrav vama, dobra večer vama i svim gledateljima TV mreže. Ako nećemo pričati o hokeju, ja ću se praviti da vas slušam. Dobro, ali dogovorili smo se da ćemo pričati o hokeju. Dogovoreno. 5 godina već je taj hokej na travi u Splitu, malo tko možda to i zna. Kako ste uopće došli na ideju da oformite jednu novu sportsku granu, pokrenete mlade i zapravo napravite neki rezultat? Pa evo, ja i kineziolog Luka Androja i još nas par prijatelja smo u Sportskoj akademiji Sparta djeci pokazivali sve sportove i nekako nam se najviše svidio hokej. I onda smo malo po malo počeli proučavati pravila, stupili smo u kontakt sa Slavenom Zlatarom iz Hrvatskog hokejskog saveza. On nam je poslao donaciju nekakvih hokejskih palica i osnovne opreme, nešto smo i kupili i onda smo malo po malo počeli proučavati. Svaka ta nova tehnika nas je dublje uvlačila u taj sport i onda smo se krenuli natjecati. Krenili smo ići na prvenstva Hrvatske, na kupove, na turnire i tako dalje i malo po malo je to uvatilo svoju priču. Svoj zamah. Da. 5 godina je prošlo od vaše prve inicijative. Je li u početku bilo interesanata i kako su mladi ili stariji prihvatili uopće da to postoji? Jesu li se odazvali? Jesu li dolazili? Pa evo, neobično je što uglavnom klubovi krenu s djecom, a mi smo krenuli s odraslima. Znači, moji kumovi, prijatelji i kolege sa posla, mi smo krenuli igrati hokej. U početku onako malo skrivečki, jer je neobično da nam se neko ne bi smijao, a onda je sve više nas se zakačilo na taj sport. I onda smo tili se natjecati, ali su nam rekli da ne smijemo po sportskom udrugom, nego smo morali otvoriti novi hokej klub, baš da se zove hokej klub Spartan Split. I tako, malo po malo. I onda smo godinu dana kasnije krenuli sa omladinskim pogonom, sa ekipama U9, U11 i sa seniorskom momčadi i dalje. Dobro, znači moć uvjeravanja je bila uspješna, vjerojatno ste uvjeravali prijatelje, znanci, rodbinu da je to super i da vas podrže. I tu je zapravo bio početak. Gdje ste trenirali u samom startu? Pa inače, nevjerojatno ima jako dobru moć uvjeravanja, ali mi kod hokeja stvarno nije mogla pomoći u početku. Pošto nije tradicionalni sport, onda nego su došli svi ljudi, uglavnom koji me znaju dugi niz godina i koji mi vjeruju. I onda su probali, jer malo je neobično da osoba koja ima recimo 30 godina i cijeli je život u nekome sportu, dođe sad na neki novi sport i ostavi svoj stari sport i redovito trenira ovaj sport. I to nam se događalo. I trenirali smo po svakakvim parkićima, livadama, kasnije po školskim dvoranama. Pa smo bili stavili jedan travnjak gore ispred škole Lučas na Gripama.
pa smo tu nešto pokušavali jedno vrijeme. Sada smo u sportskom centru Pomak na Stinicama, u dvorani osnovne škole Brda, ali u školskoj dvorani trenutno ne možemo držati treninge zbog koronavirusa, ali tu imamo naše termine kad to sve prođe i kad se opet sportski klubovi vrate u školske dvorane, onda ćemo tu opet nastaviti. Tako da u Spinutu gore u dvorani obrtno-tehničke škole držimo turnire i natjecanja, prijavljujemo prvenstvo Hrvatske domaćinstvo svake godine, pa svi klubovi iz Zagreba, Zeline, Knina i okolice dolaze tu u Split. Otvorio se i novi klub u Kninu, to je isto posebna priča, tako da imamo tu nekoliko dvorana u Splitu gdje mi gravitiramo. Posebnu priču iz Knina mi dajte, Nikola. E, to je sad jedan ja mislim da je najstariji ili među starim klubovima gore u Zagrebu, hokej klub Mladost. Oni su pisali jedan projekat za europske fondove za sufinanciranje razvoja hokeja izvan Zagreba. I tako su dogovorili da otvore jedan hokej klub u Kninu. I već godinu dana, skoro malo manje, se igra hokej u Kninu, imaju jako puno članova, podjednako i djevojčica i dječaka. I mi smo bili, ima dva mjeseca gore u Kninu i pobijedili smo te njihove ekipe i gore na njihovom terenu. I onda su oni došli u Split i dali su nama po repu. I sad se opet spremamo za idući derbi da vidimo ko će pobijediti. Držim da je zapravo središte hokeja na travi Zagreb i okolice. Istina. Koliko već to u Hrvatskoj traje? Pa najstariji klub u Zagrebu je, čini mi se, Konkordija i on je stariji od Hajduka. Znači preko 100 godina, ali koliko? Oni na plivalištu Mladosti imaju jedan svoj teren za hokej na travi, ako se ne varam. Kažete, skoro više stariji od Hajduka, to baš, jer su imali neke rezultate hrvatski hokej na travi, nešto spektakularno? Je, igraju i na evropskoj razini, imali su prvi nekoliko mjesta nekoliko puta i tako. Hokej je uspješan u Hrvatskoj i sve više djece se upisuje. Ovdje u Splitu je nama trenutno glavni problem s terminima, zato što evo sad nam se upisalo 40-50 djece na treninge i neki nam se treninzi i termini poklapaju. Tako da najveći problem ti termina što je već sve zauzeto, što sportovi drže dvorane godinama i prvi su zauzeli i to je pošteno da je tako, ali mi gledamo svugdje gdje možemo doći do kojega termina da možemo nastaviti upisivati djecu. Koliko ima djece? Koliko ima odraslih? Trenutno kod nas u hokej klubu Spartana Split ima 40 i nešto djece i 10 odraslih. I sigurno ima i sad još na listi čekanja 15-ak, sad traže i nove termine, tako da mogu imati 2-3 puta tjedno treninge po sat i po vremena, tako da se možemo spremati kvalitetno za natjecanje. Kakva natjecanja imate i u kojim kategorijama? Trenutno nas se natječu u 9 ekipe, u 11 ekipe i naši seniori. Znači to su tri kategorije trenutno koje imamo. A što seniori igraju, prvenstvo Hrvatske, kup, kako to izgleda? Trenutno igramo dvoranski hokej. Hokej na travi se igra zimi 3-4 mjeseca i u dvorani. To je tako svugdje u svijetu, i u dvorani i na travi. A inače postoje tri vrste hokeja. Jedan je ice hokej, drugi je in-roll hokej, to onaj na rolama, i ovo je field hokej. I taj field hokej, olimpijski hokej, igra se i u dvorani i na travi. Tako da ovi naši seniori igraju trenutno prvenstva i kupove u dvorani. A prošle godine smo uspjeli kupiti one mantinele, šponde koje se stavljaju uz rub terena. To su nekakve daske 10x9 cm s blagim nagibom. I onda tu kad loptica udari, ona dobije naglo ubrzanje i onda to sport čini još atraktivnijim. Kakvi su seniori? Jesu konkurentni drugim klubovima? Koliko ima klubova? Ima u Hrvatskoj 15 klubova. Naši seniori nisu konkurentni, ali oni su pioniri, oni su naše legende i oni su pomogli dovesti ovaj sport ovdje i konstantno se educiraju. Znači, uče za trenere, uče za suce i najčešće su tu volonteri u klubu, uglavnom koji nama pomažu oko razvoja toga i to rade baš sa srcem, ničim uvjetovano, baš davaju sebe za taj sport jer im se taj sport svidija. A zašto nisu konkurentni? Zato što su nekako počeli su u 30. godinama igrat hokej i onda neke stvari se ne mogu nadomjestiti ako je neko krenio sa 7-8 godina trenirat. Jednostavno je teško uvatiti taj osjećaj za tim sportom i to. Ali oni uživaju u tome sportu, u našim okupljanjima. Idemo i sutra na večer isto na jedno zajedničko druženje na team building pa ćemo malo i zaigrati hokej. Tako da oni su tu nama jedna ispomoć u klubu i oni se tu rekreiraju. Je li teško naučiti s obzirom da ravna leđa, čučanj, polučučanj, palica, mala loptica, pogoditi vrata, nije baš to ni jednostavno?
Nije, jednostavno. I najčešće ljudi kad čuju hokej misle da je to hokej na ledu ili neki drugi hokej gdje ćemo se mi sad gurat s palicama. I to, ovo je sport koji uopće nekontaktan i baš spada u fine sportove. Isto tako, druga stvar što ljudi misle da će leđa patiti, ali što ste rekli, leđa su ravno polučučanje, tako da leđa mogu samo ojačati. Što se tiče, je li teško naučiti? Je, nema nekako složenijeg sporta za krenit, jer je to jedan od složenijih sportova u tehničkom i taktičkom smislu. Ima preko tih 100 vrsta hvatišta, gripova, kako lovit, ali uvijek se to s djecom krene, ovisi, ako su mlađi od 9 godina, onda više radimo hokej magic, kroz hokej zabavu, kroz neke sportske hokejske igre, kroz nekakve štafetice, team building igre, nekakve natjecateljske komponente. Mi njima učinimo taj sport da im bude super zabavan i da oni to zavole. I onda malo po malo, kako prilaze u starije dobne skupine, ulazimo dublje u tehniku, dublje u taktiku. Dolaze nam i treneri hokeja iz Zagreba, to su sad isto najavili da će dolaziti ovdje svaki mjesec, i treneri reprezentacija, i da će raditi i s nama trenerima, jer oni su duže u tome sportu, i da će raditi s našom djecom, tako da mi postanemo još bolji u budućnosti. Evo, prije kratko vrijeme postali ste punopravni član Splitskog saveza športova, to bi moglo značiti bolje možda uvjete, neko i sufinanciranje za vas. Evo, Bogu hvala, žaj nam je što nismo evo odmah kad smo krenili igrati hokej, odmah otvorili klub, nego smo godinu dana igrali pod sportskom akademijom Sparta, i onda kad smo se htjeli natjecati su nam rekli, ne možete se pod udrugom natjecati, treba otvoriti hokej klub. I evo sad smo postali punopravni članovi, imamo svoj glas u skupštini, za sada nismo imali još nikakvog benefita od toga, ali nadam se evo da ćemo uskoro dobiti sva prava koja nas pripadaju kao sada što smo postali punopravni član. Eto, da ćemo dobiti nekakve termine po dvoranama da se možemo nastaviti razvijati, jer hokej je stvarno odličan sport i sigurno će rast broj članova. Sigurno. 100%. To je. Do godine, evo, kad dođem opet u emisiju, možemo se sad kladiti da ćemo imati našu Splitsku ligu i da će tu biti više klubova i da će se odvijati svaki vikend, da će se utakmice odvijati u Splitu. Oklada je prihvaćena, bravo Nikola, a još me samo nešto zanima. Evo, vidio sam djevojčica dosta su angažirane. Njima se to sviđa. Pa je, zato što je hokej kao sport podjednako na svim kontinentima, u cijelom svijetu, u svim zemljama, podjednako je zastupljen u oba spola. Nije recimo kao nogomet da je 90% samo za muške, ili kao odbojka da je 90% samo za ženske. Ne znam, nemojte me savjetati točno za postotak, ali hokej je baš ono podjednako. I mi smo evo, baš neki dan smo krenuli sa tom prvom ekipom curica, to će biti još jedna kategorija za natjecanje. I na prvome treningu došlo je 10 curica i još 3-4 su rekli da će doći idući tjedan. Tako da vjerujem da ima prostora za razvoj i ženskih ekipa. Korak po korak. Bravo Nikola, hvala lijepa za gostovanje u emisiji Dišpet u programu Mreže TV Split. Mi ćemo s ovim razgovorom o jednom mladom sportu koji se razvija u gradu završiti emisiju, pa se vidimo sljedeće godine pa i vidjet ćemo ko će dobiti okladu. Mislim, ja se nisam kladio da tako neće biti. Može, ja se želim još za kraj zahvaliti svim roditeljima što redovito voze djecu na treninge i što voze i svoju i tuđu djecu kad drugi roditelji rade pa nisu u mogućnosti dove djecu, i tu se je razvila jedna prava ekipa i svak uskače svakome i napokon imamo radnu temperaturu za rezultat. Eto, to sam ti reći za kraj. Bravo roditelji. Bravo roditelji. Bravo Nikola. Bravo djeco. Bravo djeco. Hvala lijepo na gostovanju još jednom Nikola, hvala vama dragi gledatelji. Hrvatska, Portugal, 20 sati 45 minuta poljud. Potrebna nam je pobjeda za siguran ostanak u elitnom razredu Lige nacija. Navijate za Hrvatsku, a vama svima drugima koji možda nećete gledati utakmicu, ugodan ostatak večeri.